Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Stigla je sezona jagoda, pa ću danas pripremiti jednostavni kolač od ovog meni omiljenog voća. Sve što je potrebno je zamutiti ukusan biskvit, poslagati jagode i sve je spremno za pečenje. Za ovaj kolač trebamo 500 g jagoda koje sam ranije oprala, pa ću im maknuti listove te narezati na polovice. Također trebamo i limunovu koricu, pa ću naribati jedan veći limun. U veću posudu razbit ću 3 cijela jaja. Dodat ću 200 g šećera, 2 vanilin šećera i naribanu koricu limuna. Sve mutimo oko 5 minuta da smjesa postane svjetla i pjenasta. Dodat ću i 150 ml ulja i 300 g jogurta, pa sve kratko izmiksati. Na kraju u smjesu treba prosijati 320 g glatkog brašna i 1 prašak za pecivo. Sve ću izmiješati pjenjačom i ujednačiti smjesu. Koristim protvan veličine 32 x 19 cm kojeg ću namastiti i pobrašniti. U njega ćemo izliti otprilike polovicu smjese za biskvit, pa je lijepo zagladiti. Odvojit ću polovicu narezanih jagoda u posudu, posuti ih sa grizom i sve protresti da griz bolje upije višak soka od jagoda. Treba nam otprilike 1 žlica griza. Ove jagode ćemo lijepo poredati po smjesi. Zatim ću ostatak smjese za biskvit pažljivo nanijeti žlicom po jagodama. Pa opet sve oprezno zagladiti. Po vrhu ćemo rasporediti preostale polovice jagoda. Kolač se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 40 minuta. Kad je pečen, prije posluživanja treba ga dobro ohladiti. Ohlađeni kolač sam narezala, a po želji ga možete ukrasiti s malo šećera u prahu. Nadam se da vam se dopao ovaj jednostavni kolač od jagoda kojeg možete raditi i s drugim sezonskim voćem po želji. Napišite mi u komentaru kako vam se sviđa, te se pretplatite na naš kanal, a ja vam svima želim ugodan vikend. Bye!